7 obilježja uspješnih manifestatora. Činjenica je kako svi mi kreiramo vlastita iskustva, bili toga svjesni ili ne. Da li ste osoba koja manifestira stvari, ljude i događaje u svom životu nesvjesno? Ako jeste, znači da ste rob svojih emocija, jer mnogo puta manifestirate ono što ne želite. Postati svjesnim kreatorom je najvažnija odluka ukoliko u svoj život želite privući sve ono što vas veseli. Imajte na umu kako ništa nije nemoguće i kako već imate sve što trebate, alate za kreiranje života kakav ste oduvijek htjeli. Ovo su neka od obilježja ljudi koji su uspješno savladali proces manifestiranja vlastitih želja i preuzeli kontrolu nad onim što im se događa u životu. Pod 1. Vjeruju kako je sve moguće. Čuda u svoj život možete privući jedino ako ste otvoreni za sve mogućnosti. Logika je ograničavajući faktor koji ste si sami nametnuli. Uostalom, logika je veoma individualna stvar, jer je vama logično nešto što drugoj osobi može predstavljati čudo. Henry Ford je jednom izjavio: bez obzira misliš li da možeš ili ne možeš, svejedno si u pravu. Pod 2. Vjeruju procesu manifestiranja. Jednom kada naručite hranu u restoranu, ne pada vam na pamet slijediti konobara u kuhinju i stalno provjeravati hoće li vam donijeti željeno jelo. Isto tako funkcioniše i zakon privlačnosti kada jasno izrazite šta želite. Po 3. Uvijek afirmiraju: ovo ili nešto bolje. Uspješni manifestatori su svjesni kako svemir, viša sila, beskonačna inteligencija ili Bog, svejedno kako nazivali najvišu vibraciju, zna šta je najbolje za njih i u svakom trenutku. Zato se prilikom vizualizacije ne biste trebali strogo ograničavati na ono što želite, već ostavite prostora svemiru da radi za vaše najviše dobro, tako što ćete izgovoriti ovo ili nešto bolje. Po 4. Njeguju svakodnevno zahvaljivanje. Znaju koliko je zahvaljivanje moćna gesta. Nikada ne uzimaju zdravo za gotovo ni najmanju manifestaciju, jer znaju da će im zahvalnost otvoriti put prema veličanstvenim iskustvima. Pod 5. Paze na riječi koje izgovaraju. Itekako su svjesni riječi i fraza koje im ne koriste. Znaju kako one imaju snažnu moć prilikom oblikovanja budućnosti. Zato izbacite iz svog riječnika riječi poput nemoguće, neostvarivo, mrzim, preskupo, ne mogu, nesposobno itd. Pod 6. Druže se s ljudima koji ih podržavaju. Pošto su veoma osjetljivi na energije, eliminirali su druženje s negativno nastrojenim ljudima i energetskim vampirima, jer ih to iscrpljuje i blokira i manifestiranje. Okružite se s ljudima koji vas inspirišu i pružaju podršku. Njegujte takva prijateljstva. Pod 7. Zavoljeli su novac.
za razliku od mnogih ljudi na svijetu, nemaju problema s novcem, jer ne smatraju kako je on najveći izbor zla na svijetu. Umjesto toga ga vole poput dragog prijatelja i zahvalni su na njemu, zbog čega im se on jako često vraća u većim količinama. Vježbanjem uma i primjećivanjem misli koje dolaze svjesno postajete aktivni kreatori vlastita života. Vi ste to oduvijek bili. Samo niste znali da kreirate iskustva koja ne želite, već ste samo mislili.